Naša priča sa osnovnom školom Vratišinec započela je kada su na jednoj konferenciji došle dvije učiteljice iz osnovne škole Vratišinec, oduševljene onime što radimo u udruzi Biovrt i iznijele želju da bi one isto tako nešto željele preslikati u njihovoj školi. Zajedno smo osmislili novi projekt u kojemu uvodimo taj školski vrt u njihovu školu, uvodimo edukativne aktivnosti i eto sad možete vidjeti kakve divne rezultate smo time napravile. Na početku projekta održali smo motivacijsko-edukacijsko predavanje za nastavno osoblje i roditelje učenika u obje partnerske škole, područnoj školi Novo Selo Rok i osnovnoj školi dr. Vinka Žganca Vratišinec. Lokalna zajednica i roditelji naše djece su vrlo pozitivno reagirali na ovaj projekt. To se najbolje vidjelo u zajedničkoj radnoj akciji kreiranja školskog vrta u kojoj su sudjelovali roditelji i učenici naše škole. Lokalna zajednica nam je donirala zemlju za naš vrt, zatim su nam pomogli tu zemlju razravnati kako bi nam olakšali postavljanje vrta. Kreirali smo mali školski vrt omeđen tradicijskom ogradom od dasaka, postavili smo 4 klupice čime smo kreirali potpuni prostor za interaktivan rad i nastavu na otvorenom. Sad mi je najzanimljivije bio i početak izgradnje školskog vrta kad smo sudjelovali svi zajedno sa roditeljima. Tad smo se i družili i svi smo se zabavljali i nešto smo novo naučili. Učenici obje partnerske škole redovito su polazili tjednu biovrtlarsku grupu, a uz to redovito smo provodili i edukacije na koju su praktično učili o zdravom načinu života, očuvanju prirode i održivom razvoju. Mojim roditeljima je zanimljivo. Tata je sudjelovao u izgradnji ograde i što ja sada naučim, ja prenesem i njima. Mi tu ne koristimo pesticide, zato kasnije ti pesticidi završe u hrani i koju mi jedemo i onda to nije dobro za naše tijelo. Ja moje majke uvijek sve to prenosim i moja majka jako voli to što sam i rekla da kad sadimo mrkvu i luk skupa da jedan od druge svojim mirisom tjeraju jedna u druge muhu. Kod kuće imam svoj vrt koji radim s bakom, uvijek svake godine imam malu gredicu koja je samo moja, ja se brinem o njoj, tako da sam neko znanje već imao, a nakon što sam došao ovdje svoje znanje sam još više usavršio. Učenici vrtlarske grupe, kojih ima oko 30, sudjeluju također u edukativnim radionicama koje vodi voditeljica Silvija Kolar-Fodor. U našem vrtu na praktičan način uče sve o vrtlarenju. Biovrt ćemo iskoristiti kao učionicu na otvorenom, gdje će učenici na izvornoj stvarnosti učiti o životnim ciklusima biljaka, o biljnim organima, o razmnožavanju biljaka, o načinu tjeranja nametnika bez pesticida, što će u konačnici biti nekakav benefit i za njihovo zdravlje, a i utjecat će na očuvanje prirode i na očuvanje bioraznolikosti. Najviše se veselim ovdje na grupi tome što uvijek svi zajedno sve radimo. Nekako mi je najzanimljivije dok neke sadnice iz vrta ili ovdje sa strane sa gredica prenosimo na neko drugo mjesto, jer se uvijek tu zezamo, naučimo neke nove stvari, tako da je uvijek zabavno. Znači na vrtu su u stvari na nekakvom izvornom primjeru naučili sve od pripreme zemlje, sijanje sjemenja, sadnje sadnica, naučili koji su dobri i loši susjedi, naučili kako očuvati biljke ne koristeći pesticide, kako uz što manje napora dobiti što bolji prinos. I u školskom vrtu područne škole Novo Selo Rok odvijao se edukativni program za sve učenike škole, uredili smo školski vrt i okoliš škole na volonterskoj akciji zajedno s roditeljima učenika, te smo redovito provodili vrtlarsku grupu u školskom vrtu. Posjetili smo i novo otvoreni centar za posjetitelje Med dvemi vodami u Križovcu, gdje smo educirani o očuvanju leptira plavca, o suživotu čovjeka i prirode i očuvanju bioraznolikosti od strane djelatnika javne ustanove Međimurska priroda. Mali vrtlari posjetili su spomenik prirode, vlažne livade na lokalitetu Bedekovićeve grabe, gdje obitava zaštićena vrsta leptira livadnog plavca.
Edukaciju o čuvanju bioraznolikosti za učenike biovrtlarskih grupa partnerskih škola proveli smo u suradnji s Međimurskim ekološkim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. U OPG-u Josipa Sabola u Donjoj Dubravi domaćina se upoznao s uzgojom zaštićenog međimurskog dobravskog kljuka i procesu uzgoja od sjemenja do luka. Posjetili smo i centar Donje Dubrave i pogledali zaštićeno stablo Ginkgo biloba. U OPG-u Nikole Siladi u Kotoribi djeca su se upoznala s procesom izrade ulja u uljari, a naučili smo i sve o zaokruženom ciklusu uzgoja povrća i životinja te o uzgoju kokoši nesilica i prvih certificiranih eko jaja u Hrvatskoj. Učenici su uzajamno posjetili i školske vrtove u osnovnoj školi Vratišinici, područnoj školi Novo Selo Rok, a na kraju su posjetili i manje udruge Biovrt, gdje mi Silvija Kolar-Fodor prezentirala biološke metode uzgoja i važnost čuvanja starih sorti povrća, kao i uzgoja vlastite hrane. Ovaj kvalitetan program u našoj školi provodimo već 4 godine. Njegova najveća vrijednost je u tome što ovakvim iskustvenim učenjem i učeći u neposrednoj stvarnosti, u živoj okolini svoje škole, u školskom vrtu i voćnjaku, učenici stječu brojna teorijska znanja, ali uče i istraživanjem, uče uz primjenu praktičnog rada. Ovako stečena znanja ostaju trajna znanja za naše učenike i za naše buduće generacije. Izradili smo u memori igru Upoznajmo biljno carstvo uz koje će male i velike naučiti prepoznati voće, povrće, cvijeće i ljekovito bilje u različitim fazama rasta, uparivati kartice i vježbati pamćenje. U brošuri Upoznajmo biljno carstvo saznaćete i što sve uzgajamo u školskim vrtovima. Velika je radost i zadovoljstvo raditi sa ljudima koji stvarno žele uvoditi promjene i drukčije sadržaje u svoje škole, angažirati se maksimalno koliko mogu i omogućiti svojim učenicima pravu školu za život. Ovaj način učenja, točnije ovaj praktični dio, bolje od učenja iz knjige upravo po tome što učimo sve praktično. Možemo naučiti ovdje kako raditi i sve to možemo primijeniti kod kuće.